Micko, ne to jesti, pusti cigvana da jede u, u miru. Jo, ovdje imamo teletinu, kamerman Goga je to skuvala. Mm, ali vrevo, Micko što imao, a? Da vidim, hoćete li uspjeti ostaviti like i pretplatiti se na moj kanal prije nego što ja skinem svoju majicu. Siguran sam da niste uspjeli. Miau, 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 to maca. Inače, Doveo sam ovdje Micke iz jednog razloga. Vidio sam krv na njegovom repu, Viš, ovdje smo obrisali krv sa njegovog repa, ali bilo je jako puno fleka. I Micko je njušio dole kod susjeda na drvetu, neku bijelu stvar. Ja sam vidio iz nije nešto bijelo, nisam siguran šta je, možda je neko od fanova bacio nešto, tako da sad ćemo ići provjeriti, ali da, Micko imao krv, bojao sam se da ga je neko upucao. Evo, kamerama ne snimi ga tu. Izgleda mi nekako čudno, nekako blijedo kao da ga trebam sad nahraniti i dati mu mlijeka, pošto nije dosta dugo. Evo, a naravno prvi vlasnik ove kuće, naravno i vlasnik Micka, treba da ga, na, treba da sebe prvo nahrani, pa onda njega, logično, tako da idemo da se, da se napapamo. Maro, nemoj, nemoj tuć Micka, Marija, nemoj tuč Micka. Vidiš, ona hoće tuć, ne dirati, ne dirati izor ni, Micka. Znači, ne, ne smiješ tući Micka, ona inače voli njega povlačiti za uši. Uvijek ga primi za uši i mu skoro uši i to njega jako boli. Tako da, Maro, što radi Mara? Maro, ne. Maro, dođi do Micka, dođi do Micka. A, bravo, Maro, mazi ga. Evo, ja mazi Maro, ona mazi Micka, vidite. Ona voli mas Micka, ja sam je naučio da strogo mazi, to jest da strogo ne ozljedi Micka. Ne evo ga, ona ga za uši. Evo, Micko nju voli, vidite, mazi se sa njom. Ali da, pobrisat moj rep, nisam mogu s snimiti tu krv, ne želim da mi vid... Evo, vidi što radi. Do, snim kamermane, vidi što radi. Marija, nemoj, nemoj ga guši, čovječe. Meni je fascinatno gledat Mariju dok ona ovo radi, dok se igra sa njim. E, ne želim da Micku udari Mariju u glavu, pošto... Maro, nemoj, nemoj se derat Maru na Micka. Jo, ona muči našu macu, Micka, ljudi. Ona je njega jednom primla jako za vrat. Kao sada, evo, sad ga, sad ga je krenula prim povrlo. Evo vidite. vidi hoće da ga lizne, hoće da lizne. Maro, nemoj ga zostavljati. I on je nju krenuo ovako, po glavi i ona se uplašla jako, ali da. U, Micko, i se rasteže Micko. Dođi, Mickić. Sad ćeš do hrane. Pomazi Micka. Hoće <laughs> jaha doslovno, pa nije ti to konjo, mara. Nije konjo to, nije to konjić. <laughs> ona stavlja nogu da ga zajaše. Marija, pa ona ima ono konjića, znate, za ljuljanje i sad hoće jahat micka. U biti, ajde ja sad ovo popapat, pa ćemo izići vani da provjerimo šta je ona bila stvar. Evo opet, joj, aj, kamer spriječ Mariju da ga ne ozijedi, I, to jest da micko nju ne ozijedi. Micko, gdje si? <laughs> Kaže, micko, gdje si, joj, slatki se obaj, Maro. Ej, lajkujte sad video ako se slažete ja Od... no, da, da, da se oba dvoje slatki. Kaže, nije tamo, vidi da se on druži sa mnom. moraš i meni da, da se ja sa njim malazim ovdje, pa tako. Ne. Evo ga, završio sam s da vidimo... Micko, mi vjerojatno neće pokazati gdje se nalazi ta krv, tj. majica koju je nanušio. Tako da ga moramo najesti izla, moramo ga nahraniti. Dođi Micko. Evo ga vidite, jako je gladan, vjerojatno će mlijeka. Tako da nadam se da će mi htjeti pokazati gdje se nalazi to mjesto sa krvi, zašto je imao krv na repu. Gle, možda ga je neka druga mačka zaskočila i on se često zna boriti sa mačkama, iako je star baš je star, ne bi se trebao boriti, ali kad ga napadne krene, onako mi ukat po noći, čujem one zvuk mjau, ono znate, ono kad krešte mačke i to me uvijek uplaši i probudi po noći. Tako da Micko, evo, ne je ne brinjim ili jel ima mi neki čep da ja naspem mlijeka u ovo, nisam mu dugo dao mlijeka, sam je pio vani vodu iz lokve, osnovno iz prljave ove ovaj. lokve, tako da mora biti ovdje negdje. E, znam, imam, imam ideju. Slušajte, ovako uzet ćemo ovu jednu čašicu, uzet ćemo ovu škarice i gledaj sad ovaj Micko trik, dođe, mitsko pomozmi. Kako će mi imam pomoć, nemam ruke. Ok, evo ga, i uzet ćemo ovako, i cijelu ovu čašicu ćemo frino izražiti. Vidite, Mario, što radi? Mario, što radiš? Ona se pravi dole, kao da je hitna treba. Vidite, kao da je bolesna. ne nemoj se praviti. Ona ćemo zapraviti da pozdrav hitno. Evo ga, stavljamo ovdje fino. Čepić, Micko, tu ti je ovo. Čekaj, tu je mlijeko. Jel imamo neko mlijeko koje smo otvorili? E, ovo smo otvorili. Micko, ne možeš dobiti čisto fresh mlijeko. Moru nije to za tebe mlijeko, ne, ne, nije to za tebe, dobro, nisam naso, ona bi popla mitsko mlijeko, ne smiješ to pit, čekaj da naspemo ovdje fino ovako, evo ga, mitsko mlijeko, vidi mlijeko, mlijeko, mitsko, mitsko, Maro, nemoj ti pit, ej ako ona sad popija, ja ću smijeka, go, ljudi, Marija, ne, kamermane, go, uzmi, ona, ne, ne, prosućiš mlijeko, ne, ljudi, moji, ona pije mlijeko od mace, evo ga, mitsko pije sa poda, evo, mitsko, popi, evo ga, hranimo mitska sada, vid kako, Kaže, oće vode, nije to voda, Maro, to je mlijeko, ne smiješ to piti. Ti Dođe. moraš u svoju čašu. Da, Maro, moraš u svoju čašu. Ona pije iz mickove ove čaše. Ona se ko životinja pravi. Evo, dobit u drugu čašu. Ovo je za ljude. Čaša Marija ovako izgleda za ljude, ovako izgleda za male mace, to jest, poput micka, da. Vidi, ona uči micka kako da... E, ne, ne, nemoj smetat micku dok pije. E, kamer me ne da micko ne bi nju malo mjau, mjau, znaš, sa kanđama ogrebo. Živio micko. Ajde, živio micko, živio micko. poka? Reci. Živio. živio, živio Micko, vidi, ona, ona kuća čašu sa Mickom i, ka, i kaže živio Micko, jo, ona mislim da je to je čovjek ljudi, a ja, dobro, malo još uvijek, ali baš je smiješno. Dok oni piju e, svoje mlijeko, Marije i e, Micko, znači Mara se ponaša ako Micko, mi ćemo njoj dati neku hrenovku, sad koju bi mogli, neću neku pokvariti, ajde ovu ću koja je, ne znam, skuplja ove svoje neke tri, ne znam, ja, ja želim dati to mešom micku da on meni pokaže gdje je ta krv bila jer znate da psi znaju naljušiti, imaju njušku i mogu naljušiti svakakve stvari. Imaju oni lovački psi, ali tako, kako se zovu ti psi? Oni koji istražuju vas, razumijete, na carini to da pregledaju, ali imate neku substanciju ili nešto. Ali micku ima isto dobar njuh, čak i ako je star i može naljušiti gdje se nalaze svakakve miševi i svašta nešto i dalje on može loviti. Vidi <laughs> Marija, što mora ona radi. Glo, Marija, nemoj mu prosipati mlijeko. Evo, Kaže, oči još, jesi se čuli ljudi. Kamerama je naspije naspio još, dok ja ovo otvaram sa nečim, trebaju mi škare. E, Micko izvan želi izaći vani ljudi, možda mu se piški, možda hoće vani ići, gledaj to. Hajde, ga pustiti van, gledaj, čim otvori vrata, on će izletiti. Da, evo, kao što sam i rekao, idemo mi za njim vani idemo ga imamo, gdje će nas odvesti sada znači gdje je namiriso tu krv, to me najviše zanima od svega zato i snimamo ovaj video da otkrijemo možda je neku pao sa bicikla, bicikle a možda je i bacao vjerojatno tu majicu sa krvi da mene prenka da, da se uplašim ali micko jel čuješ gdje je to a aj pokaži gdje si namiriso evo izašli smo vani na, na, napolje i marija je se želi popet gore na prikolcu morat ću je spriječiti i moram paziti jednu stvar da nestanemo ovdje evo ne snimi molim te neko je već ugazio upup u kaku znači u govno. Marija, ste ti stala možda u govno? Moramo je provjeriti tenisice da ne bi... Marija, se ti ukakala? To je ti stala u govno. Ala, stala je ona u govno. Marija! Fu ne, ne, na mene, joj, stala mi je sad na nogu. Fuj, ne, to je govno, to je kaka, ne smiješ to. Da, to je kaka, pusti to. Inače, ka kamera goga, evo, isto stala, čuli ste. Eno ga Micku damo, pogajte. Meni je cilj da ja pratim micka. Da, bacaj, Maro, to bacaj ti očisti to, evo ga Micku ovde. Micko, ajde sad pokaži mi put, nahranio sam ti, dao sam ti sve što stio, mlijeka, natočio. Znači vidjet ćemo da li će on nama sad pokazati gdje se nalazi ta majica. Ja sam, mislio da sam vidio negdje dole u danini. Evo ga, pratimo Micka, izgleda da nas vodi negdje. Micko, kud ideš? Vidi, on, on ide ovuda, to jest, da li on sad mene prati ili ja njega pratim? Ajde, ništa, evo ja kud hodam, on će vjerojatno doprati do tamo. Evo Micko, možda, da imamo da li je to izvan dvorišta. Je možda ovdje negdje? Ajde, Micko. Evo, izgleda da hoće izaći, moram, ne smijem biti sumljiv njemu, ne želim da ga ono, da budem napet nekako. E, izgleda, ovdje ide sa strane. Evo, izgleda da se Micko sprema da nam pokaže. Micko, kud ide, vidi, vidi ga. Izašao ide prema tamo. I ja, idemo ga pratiti, kamerama ne čak ja ću ga pratiti laganini. Nemoj ga uplašiti, e, nećem onda tije je li viš ti je pokazati. Jel vidiš tišta sumljivo ovdje, u ovom dvorištu tu? Mi, pa mi smo tu našeg Forda pa, parkirali. Da, da, ona zna sve. da, Micko je dresiran, on zna sve. Micko, pokaži mi je put, ajde. Pokaž mi, dragi moj Micko. E, pazi, ovdje ide, čovjek s autom, moramo pazi da ne zgazi Micka. Evo ga, evo ga! Samo tiho, ne želim ga, u... Marija, nemoj ga uplašiti, te čuje se i Marija, Marija ga tjera. On ide ovdje do auta. Dimu, gdje će nam pokazat? Micko, gdje ideš? Mickić, gdje ideš? Vidi, on se boji, on se mene boji. Što je bilo, Micko? Izgleda da je dobio traumu od tog mjesta, evo ga vidi. Ide ispod, je kamerman i goga, morat ćemo se sad sagjeti ispod auta da vidimo. Jel vidiš što sumnjivo ovdje? Možda je ovdje u Grmlju. Pa ovdje je bio onaj sjećaš se neki dan kad se zabio u Grmlje. I kad je skoro slomio nogu, zapravo okrboj nogu. Pa moguće, čak gdje je Micko? Da vidimo. Da ja ga vidiš, e, evo ga tu je Micko. Mickić, dođi. Micko. Jo, on se boji ljudi, nešto se sa njim desilo. Ja ne znam što se desilo sa njim. Ček, pogajte ovo, molim vas. Micko, čega se bojiš? Zašto se ustručavaš mi pokazati šta je bilo? Ljudi, on je ovdje, on inače nikad ne bježi od nas. On uvijek voli nas, doslovno, 11 godina ga imamo i sad vidio. Micko, vidi, ne želi se mast, Miriše me, kao da me se boji. Izgleda da ga je možda Marija, zašto ga smije, taj non stop i udara, ali kamerman je ja ništa ne vidim, a? Ništa, ovo je najdalje što će nas Micko odvesti, pošto, evo, pogajte. Evo, izlazi, izlazi! Micko! Izgleda miča se odavde, vidi, on bježi. Kamerman, nek dođu ovo kamerman, dođu ovdje. On bježi, vjerojatno, želi se vratna sigurno. Evo čekaj da vam pokažem. Marija ide za njim, dobro, ajde, Marija će se pripati za njega. Uj, uzela je kamen, valjda ga neće te pogoditi. Ali u svakom slučaju, pogledajte ovo. Znači, ovdje neka loza, moguće da je Micko na ovo mislio. Jel tu vidiš ikakav kraj kamerama nego ovoga? Ja ništa po podu ne vidim. Ovdje su neke crvene latice, ne vjerujem da je to to. Nije to, ovdje su ruže. Mm, možda je nešto oko našeg auta Micko vidio. Evo, Micko opet izlazi tamo. Marija ide za njim, ali možda je nešto ovdje od auta. Ali vidite išta ovdje. E, stani malo! Kako on nisam prije skonto? Evo, Marija ga lovi ovdje. Marija, zašto si ga dotjerala ovdje? Micko će nam možda nastradat. Bila je krv tu. Možda ga je druga mačka tu napala. Zato se boji. Evo ga, Micko pokaži na vidi. on miriše. Micko je nanjušio nešto izgleda. Micko, šta se nanjušio? Vi bježi gore kroz rupu, pobježe na Micko. Znači, ja sam primijetio, gore ono, ne, neću dopustiti da se Marija približi. Neka majca, šta je ono? bila majica, ne vjerujem da je to od ovog susjeda, ovog čovjeka, ali je krvava. Zašto je Micko Rije bio krvav, to ne zanima. To mi nikako nije jasno. Ajde idemo saznat, idemo doći do te majice. Micko je opet ošao ovdje ispod koga šiša, pućemo ga na miru, Ak se boji. Ja moram pa sam da ne dobijem nekakva krpelju ovdje po ome. pošto uvijek dobijem krpelje, onda ih moram skidat sa nogu. Maro, pazi ti da ne dobiješ krpelje, vidite vi nju. Ona ide u postolovine sa mnom, znači moram se paziti, sad i na nju. Kakva je ovo majica, šta je ovo? Ovo mi izla jako nepoznato, nikad nisam vidio ovu majicu zapravo. Znači ovo je definitivno nekog nepoznatog čovjeka i vidite koliko krvi ima po njoj. Marija, ni slučajno da se približiš, vidi. Marija, jo ona, ona ima ona je, ona je više hrabrost ima nego ja. Maro, hoćeš ti primiti to, a? Ne. Neće. Neće. <laughs> Čuli ste, ne znam, jel' se čula, rekla je na neće., okay, onda ću ja doći ovdje i fino se približit da vidi I ja, ole kripi unutra, glovo. ovo? Imaju neke stvari. Hajde ja to uzmem jako smrdi čak i do do, do ovdje. Uuu, ali je teška ova majica. koji je broj prvo. Ne. Da imo koji je broj, čovječe. XXL. Ja nosim XXL ISO, XL nosim, XL, XL, ne nosim tri, dva X-a. Allah, ko je ovo gorila nosila, čovječe dragi, maro. Vidite koliko je ovo nasprav Marije veliko glovo. Vidite, ja se boji. Oh, to je iza, koliko krvi ima, čak da mi to bacimo na pod, neće ja to dirat. Uuu, ali smrdi. Odvratno, nemoj hodat po pa tom majici, maro, možda će dobit neku šugu ili neku s po nogama. Jesi normala, maro? E, da, li da ja, ja ponesem ovo, pošto Micko ima isto istu ovakvu krvi. Zašto je svijetla ova krv? Vidite kak' je čudno jako, i ovo je odvratno. Kaže, ona ima licija, nema Maro policija, ali možda ćemo mi pozvati policiju zbog Micka jer nekoga je poprsko po repu. Nije mu niko ogrebo rep, ali mu je, je poprsko, znači krv jednostavno, kao da ga je neko obojio sa nečim. I ova majica, našli smo ovu majicu, tako da ja ću ovo pokupit sa sobom i odnes do kuće, jer mi je jako sumljivo. Idemo, kamermane. Evo, micko, ej, ja sam tek sad skonto micka. Čekaj, stani, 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 micko, jel osjećaš ovo, jel se bojiš? Micko, čekaj da mu prije. vidi, vidi, oh, vidi kako je skočio i Marija ga naravno mora loviti, plašiti, ali vidite kako je skočio. Definitivno se boji ove majice koja... Maro povraću. Joj, ovaj, kad se sjetim kad je Marija povraćala... Ola, muka mi je lik, frajeru, povraću, ne, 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 ja ću ovo ostaviti ovdje negdje. Zakopat ću ili ću staviti policiji da one pretraže malo ovo, pošto ovo mi je jako sumljivo. Micko imao krv, nije imao bez razloga krv. i zašto bježi? Ponesi pa majicu, evo da ja, imao, vidi, vidi, što radi? Kamerman je glavu. Izgleda da je nosi negdje. I jao, Marija će nam danas otkriti nešto novo, I osim Micka. Micko nam je nešto otkrio, vidi, ona je baca dole majicu. Maro, kod ideš? I jao, bacla je majicu dole, jeste vidli vi ovo? Maro, zašto si je tam bacla? U biti bolje je da je tako, daj pet, bravo, svaka čast, daj pet, Maro. Vidi, meni je ostalo malo krvi po rukama, daj pet. Kaže fuj, e. <laughs> ne želim mi da pet, kaže fuj. Ok, e, vraćamo se sad u dvorište da očistim onu kaku i govna što su psi ukakali. E sad za kraj videa ekskluzivno ćete vidjet, evo Mara govori ukakala pas, znači Maro pas da nestaneš ovdje u govno, vidite na podu. Ekskluzivno ćete vidjeti kamermana govu kako čisti govna po dvorištu, znači ovo niste do sad vidjeli. Ja, ne čistim govna, Čuješ, čujete, čujete ju ljudi, znači naš dijel opata, ovdje su vile dole. Odrat, vid buhe idu, ja ću, ja ću povratiti. Evo se čisti ljudi moji. Vidi Marija, e, Marija, nemoj ti pipa to, ona će pipnu to ljudi, gledaj to. Evo ti namaz. Evo ga namaz ljudi, evo ga krem namaz. Marija, od se odavde. Vidi, vidi, on je, vidi, fuj to, fuj to, to je govno, to je govno. Ne, ne, Marija, ne, ona će zgrabi sa rukama. Ni slučajno da si pipla to. Ka, kaže, ona ponesi, ljudi moji, ona ona stvarno ne osjećaj za govno. Ne, ne, ne,